obično dolaze na kraju, kao jedan arhivist predstaviti jedan projekt međunarodni koji je sada u tijeku u ime jedne udruge, također ICARUS, Međunarodni centar za arhivska istraživanja, koji inače ima sjedište u Beču, koji sam ja potpredsjednica 15 godina, a isto također u Hrvatskoj djeluje ICARUS Hrvatska. Imamo brojne projekte, nacionalne projekte, međunarodne projekte, između ostalog, znači svi su okrenuti promicanju i otvorenosti povijesnih izvora, uvođenju novih metodologija i novih digitalnih alata u te izvore i uopće promicanju nekakve važnosti čuvanja baštine i korištenja baštine danas. Ovaj projekt Atom, arhivi i tragovi migracija, znači to što mu ime samo govori, posvećen je upravo kako ne samo dokumentiranju povijesnih migracija, svi koji su znanstvenici različitih profila znaju kolika je važnost u dokumentiranju nekakvih izvora, znaju da im je za bilo kakve analize iz bilo kakvih znanstvenih područja potrebni su nekakvi dokumenti, nekakve brojke, nekakve analize, evo tu je bilo primjera pa dana da svi koji su nešto pokazivali su baratali s brojkama, pokazivali postotke, koristili nekakve statistike. Znači, važno je nešto dokumentirati. Ono što se dešava danas u tom svijetu migracija, odnosno globalnom okruženju oko nas, je u tome da i sami arhivi i sama arhivska zajednica koja sam ja dio su došli do toga da je jako teško uhvatiti i sačuvati sve te pisane, ne samo pisane tragove usnjena svjedočanstva, sve to što postaje da bi se dokumentirale te migracije, odnosno arhivi, ne samo oni upravni, mi uglavnom naravno ovdje kod nas i u svijetu smo tih javnih državnih arhiva, koji naravno imaju svoju funkciju, čuvaju prvenstveno gradivo javne vlasti i nekakvih upravnih tijela, ali postoji brojni drugi izvori koji se nažalost manje dokumentiraju u nekakvim javnim ustanovama, ne možda zato što neko namjerno radi neku selekciju, nego jednostavno svako ko radi u bilo kakvoj kulturnoj znanstvenoj ustanovi zna da je jako teško sačuvati sve i ne može niko sačuvati sve. Ali upravo zbog toga kako su danas te migracije brze, ljudi se odseljavaju, doseljavaju, povijesni migranti su danas neke manjine, ljudi putuju iz različitih razloga, to su planirane, neplanirane, zakonite migracije. Evo i kod nas je bilo govora o tome, ima sam više stranih radnika, useljavaju ovakvi i onakvi. Znači, upravo je poanta o tome kako sačuvati i na neki način te tragove, kako dokumentirati to što se danas događa, odnosno kako između samih tih zajednica i samih tih ljudi potaknuti njih da očuvaju te nekakve tragove, odnosno važnosti stručnjaci, to je nekakav stav međunarodne arhivske zajednice danas, koji radi u Međunarodnom arhivskom vijeću, je u tome da se potakne i sve ove nevažnosti stručnjake podići razinu svijesti u tome da sami dokumentiraju neke svoje tragove i podučiti lokalne zajednice, manjinske zajednice. Evo, mislim da dobar primjer se može vidjeti iz hrvatske dijaspore. Časni Markić je rekao nešto o primjerima katoličke crkve koja dugi niz godina djeluje izvan Hrvatske i to su već velike arhivi, 50, 60 i više godina su negdje žute, tu su nekakva kulturna društva, tu su nekakve udruge i tako se stvari nažalost ne čuvaju sustavno, ima različitih projekata koji se vode, recimo sad mi pada na primjer projekt koji vode kolegice sa Filozofskog fakulteta koji proučavaju hrvatski tisak u Australiji i Novom Zelandu i nailaze na velike poteškoće kako danas sada retroaktivno toliko desetljeća unazad naći nekakve tragove toga. Obilaze različite knjižnice, obilaze različite arhive, obilaze različita kulturna društva, traže privatne osobe. Znači kako se stvari ne čuvaju sustavno.